Slušate program Kroz sveto pismo. Prva Petrova poslanica, poglavlje 1 od 17. do 25. stiha. Prijatelji, danas se vraćamo na prvo poglavlje prve Petrove poslanice u 17. stih. Ovo je veoma važna poslanica i siguran sam da ste to već i sami otkrili. Želim započeti tako što ću ponoviti da smo u odjeljku kojem je tema patnja i sveto pismo i u kojem se govori o tome da vam Božja riječ služi u životu, čak i u periodima iskušenja i patnji. Kao što smo to već vidjeli, ne postoji drugi način da Bog ukloni trosku iz vašeg života, baš kao što vi ne biste mogli ukloniti trosku i prljavštinu iz zlatne rude, osim ako ga ne stavite u neku posudu i zagrijete do usijanja. A kada se ta zlatna ruda rastopi, troska se podigne na površinu i može se ukloniti. Nakon toga se od nje može napraviti neki lijepi predmet. Imao sam privilegiju vidjeti krunske dragulje u londonskom tornju i prekrasnu zlatnu krunu ukrašenu dijamantima. Dok sam ih posmatrao, pomislio sam: a to zlato je došlo iz zemlje i isprva je to bila samo ruda. Kroz šta je sve prošlo prije nego što je moglo da bude ugrađeno u krunu i da bude tamo da oduševljava turiste koji su dolazili i gledali ga. Tako je Bog i vas i mene proveo kroz to, jer je to jedini način na koji nas On može razviti i izgraditi. Danas postoji mišljenje i ideja da postoji neka prečica i da možete krenuti nekim malim poprečnim i kraćim putem, te tako postati predivni kršćani. Ja ću sada ovdje ponovo reći nešto što je veoma nepopularno, ali to se mora ponavljati, neko to treba reći. Jedini način da Bog oblikuje i vas i mene jeste da nas stavi na nakovanj života i dovede nas u vatri do usijanja, a zatim da nas kuje i oblikuje onako kako On to želi. To je njegova metoda i On kaže da je primjenjuje na nama. On se ne izvinjava zbog toga i nikada ni od mene nije tražio da se ja izvinjavam u njegovo ime, tako da ja to neću činiti. Samo kažem da je to njegova metoda danas. Danas imamo previše lažnih, takozvanih duhovnih ljudi, koji se osjećaju kao da su ispravni, a lažni su poput novčanice od 30 maraka. Ne znaju šta znači patiti, ne znaju šta znači podnositi bol, a ipak misle da žive vrhunskim kršćanskim životom. Poslušajte sada apostola Petra kako ovdje nastavlja govoriti o tim bitnim životnim stvarima. Ako zazivate kao oca onoga koji sve sudi nepristrano. Apostol Pavle je to rekao, apostol Jakov je to rekao. Sada i apostol Petar to kaže, da Bog ne gleda na to ko je ko. Niko od nas nije Božji mali ljubimac, niti će nam On stalno držati bočicu sa hranom u ustima i stalno nas lupkati po leđima kako bismo podrignuli. Poslušajte sada, čitamo dalje. Ako zazivate kao oca onoga koji sve sudi nepristrano, po djelovanju, provodite u strahu vrijeme svoga zemaljskog putovanja. Dragi prijatelji, s obzirom na činjenicu da će Bog suditi vaše djelo, vas kao kršćana, želim reći da to nema nikakve veze sa vašim spasenjem. Ima veze sa vašim kršćanskim životom, ovdje dole na zemlji gdje i živite svoje živote. Imajući u vidu činjenicu o kojoj govorim, to bi trebalo navesti neke od nas da postanemo vrlo trezveni i da posvetimo malo više pažnje životu koji danas živim. Vodimo računa o tome da ne budemo površni i izvještačeni, to jest imajmo stalno iskren osmijeh na licu i pokušajmo proizvoditi radost, zračiti srećom i svjetlošću gdje god da idemo. Prijatelji moji, evanđelje nije posipanje ružine vodice po gomili mrtvog korova. Evanđelje danas mijenja živote. Ono vam donosi život. Kao što smo to već vidjeli,
imamo živu nadu koja počiva na Kristovom uskrsnuću, što znači da je on danas živ i nalazi se gore s desne strane Bogu. Apostol Petar nastavlja u 18. stihu sljedećim riječima. Znajte, ja se nadam da to danas znate, znajte da od ispraznog načina života, što ste ga baštinili od otaca, niste otkupljeni raspadljivim srebrom ili zlatom, nego skupocjenom krvlju Krista koji je nevini i besprekorni jaganjac. Petar ovdje zapravo govori o objektivnom Božjem dijelu za vaše spasenje, a to je otkupljenje. On je morao platiti cijenu za vas. Vidite, vi i ja smo bili pod Božjim sudom. Duša koja griješi, ona će poginuti. Ezekijel 18.4. Bog to nije promijenio. To nikada nije opozvano. Bog je isti jučer, danas i zauvijek. Nepromjenjivost Božja je strah i trepet za zle, ako oni uopšte razmišljaju o tome. Bog se ne mijenja. Lijepo je reći da živimo u novom dobu i imamo nove misli i nove metode i slične stvari. Prijatelj, Bog se nije promijenio. Nema razloga da se on mijenja. On je znao kraj od početka. Zašto se trebao promijeniti? Ne mijenja se. On nije ništa novo čuo niti naučio kada je jutros čitao novosti i gledao vijesti. Nije mu se ništa novo reklo i nije bilo nikakvih iznenađenja. Kod Boga nema iznenađenja. Mi smo sada otkupljeni. A kako smo to otkupljeni? Neraspadljivim stvarima poput srebra i zlata. Srebro i zlato se mogu pročistiti stavljanjem u posudu, zagrijati do usijanja i troska se onda može ukloniti. Želim vam reći da će se čak i zlato i srebro pokvariti. Ukoliko imate nekog srebra kod kuće koje koristite na svom stolu, vjerovatno ga iznosite samo onda kada imate goste. Da li znate da svaki put kada ga koristite, ono pomalo korodira, postane mutnije, izgleda kao kalaj. Zašto? Propada, kvari se. Srebro će se pokvariti i zlato će se pokvariti. Zbog toga mi nismo otkupljeni raspadljivim stvarima. Prijatelji, bilo šta da uzmemo iz našeg taštog načina života, vidjet ćemo da je ovaj život isprazan. Nema ništa u ovom životu što vrijedi. Nema ništa bez Kristovog otkupljenja. Besmislen je bez toga. Nema ništa toliko besmisleno kao ljudski život bez Kristovog otkupljenja. Sve ostalo služi svrsi radi koje je i stvoreno i postavljeno u ovom svijetu. Svaka životinja je ovdje jer služi svojoj svrsi. Svaka biljka je ovdje jer služi svojoj svrsi. Sunce na nebu služi svojoj svrsi. Čovjek bez Boga je besmislen. Neko je rekao da smo mi samo neznatna i neprimjetna pojava na površini ovog malog planeta. Ako je čovječanstvo odvojeno od Boga, onda je ništa drugo nego to. Nismo otkupljeni raspadljivim stvarima ili bilo čime iz ovog taštog svijeta i ispraznog života. Čovječanstvo danas nema ništa da ponudi Bogu. Prijatelj, šta vi to imate što Bog želi? I da li imate nešto što njemu treba? Naučio sam neke stvari kada me je Bog odvojio u stranu. Mislio sam da su konferencije koje sam držao kao i službe koje sam trebao voditi. Ja sam mislio da su veoma važne. Bog me u tom mom stavu da mnogo vrijedim oborio na leđa i rekao, slušaj. Rekao je, znaš, dobro sam se snalazio i prije nego što si ti došao ovdje. Još zanimljivije je to da ću se snalaziti i kada te ne bude. Ti sada misliš da su ove stvari važne. Ja želim da shvatiš šta je ono što je zaista važno. Želim da sada ležiš ovdje na leđima i da me gledaš i da uvidiš da je tvoj odnos sa mnom najvažnija stvar koja postoji. Želim te naučiti nekoliko stvari. Želim da otkriješ da trebaš počivati u meni i da mi možeš vjerovati. Ti poučavaš Božju riječ i ponekad to činiš tako da ideš daleko ispred onoga
kako si ti sam živio. Sada želim da to nekako sustigneš i želim da otkriješ da je ono što ja kažem u svojoj riječi istina. Znaj da ti malo patnje uopšte neće naškoditi. Ona će te oblikovati i preoblikovati. Želim vam reći da smo otkupljeni, ali ne ovim ispraznim stvarima na ovome svijetu. Šta vi i ja možemo učiniti danas da sami sebe otkupimo? U 19. stihu piše da smo otkupljeni skupocjenom krvlju Krista koji je nevini i besprekorni jaganjac. Evo opet Petra, tog velikog ribara. On kaže da je Kristova krv dragocjena. Niste otkupljeni raspadljivim srebrom ili zlatom, nego skupocjenom krvlju Krista koji je nevini i besprekorni jaganjac. Petar je bio sa Isusom 3 godine i on kaže da je Isus bio bez mane i bez ljage. Ja mislim da je Petar znao mnogo o Isusu, a sve što je dobio slijedeći ga je bio križ, jer je i sam bio razapet. Petar se nije bavio zarađivanjem novca, jer je rekao da nismo otkupljeni raspadljivim stvarima, srebrom i zlatom, nego skupocjenom krvlju Krista koji je nevini i besprekorni jaganjac. To je naše otkupljenje, to je objektivno. To je ono što je Bog učinio za vas i za mene. On je doduše bio unaprijed određen od postanka svijeta, ali se pojavio tek u posljednja vremena zbog vas. Ponovo imam jednu dugačku definiciju iz nove Scofieldove Biblije. Želim vam reći da bi ovdje bolje pristajao izraz unaprijed poznat, nego unaprijed određen ili predodređen. Ovdje u novoj Scofieldovoj Bibliji zaista imate jednu izvanrednu izjavu. Kada se počnem baviti ovim riječima koje imamo ovdje, poput predodređenja, izbora, predestinacije, predznanja i svih tih stvari, osjećam se poput današnjih ljudi, jer mi, budući da imamo ograničen tretiramo Boga kao da je veliki kompjuter. Ja mislim da on uopšte nije takav. On ima srce veće od bilo kojeg kompjutera. Mene zapravo ne brine da li predznanje dolazi prije predodređenja. Sve sam to proučavao u teologiji i bio sam prilično dobar u tome. Iskreno rečeno, otada me jednostavno više ne zanima šta dolazi prvo. Važno je sljedeće. On je doduše bio unaprijed određen od postanka svijeta, ali se pojavio tek u posljednja vremena zbog vas. To bismo mogli izraziti na sljedeći način. Križ Kristov nisu bila kola hitne pomoći koja su poslana na mjesto udesa. On je janje koje je zaklano od postanka svijeta. Bog je svo vrijeme znao da ću i ja trebati spasitelja i volio me dovoljno da mi osigura tog spasitelja. Ja ne znam za vas, ali meni ne treba kompjuter da bih ovo objasnio. Samo mi treba Bog sa velikim srcem punim ljubavi koji je svojom milošću obezbijedio otkupljenje. Molim vas, obratite sada pažnju. Vi po njemu vjerujete u Boga koji ga uskrisi od mrtvih. Petar nas stalno drži fokusirane na uskrsnuće i uvede ga u slavu da trajno u Boga vjerujete i imate pouzdanje u njega. Ranije je govorio o milosti i nadi, a sada govori o vjeri i nadi. Petar je veliki apostol nade. Nada počiva na Kristovom uskrsnuću, na činjenici da imamo živog spasitelja i da će on jednog dana doći. Poslušajte sada, čitamo dalje. Poslušni istini, očistili ste svoje duše za iskrenu bratsku ljubav, zato ljubite svesrdno jedni druge. Prijatelji, Božja riječ je čudotvorno sredstvo za čišćenje. Danas na televiziji prikazuju proizvode konkurencije na takav način da oni ne mogu ukloniti sve mrlje, ali oni koji se reklamiraju prikazuju svoj proizvod na takav način da uklanja svaku mrlju, bilo da je to mrlja na košulji, pantalonama, čarapama, stolnjaku ili nečemu sličnom. Svi danas imaju neki čudotvorni proizvod. Dragi prijatelji,
Jedino čudotvorno sredstvo za čišćenje na ovom svijetu jeste riječ Božja. To je najbolji sapun koji možete nabaviti. Ona je mnogo bolja od bilo kojeg skupog sapuna. Ona je puno bolja od kutije praška za veš ili tečnosti za pranje posuđa. Božja riječ može ukloniti mrlje i mnogi od nas trebaju primijeniti to sredstvo čišćenja. U nastavku apostol Petar kaže: zato ljubite svesrdno jedni druge. Neću sada ulaziti u detalje, osim što ću reći da će vaš odnos prema Božjoj riječi dovesti do ispravnog odnosa i sa drugim vjernicima. Krenimo sada dalje. Pročitat ćemo 23. stih. Doista, preporođeni ste ne od sjemena koje trune, nego od onoga koje ne trune, živom i neprolaznom Božjom riječju. Ponovo se vraćamo Božjoj riječi. Sada ćemo govoriti o subjektivnom Božjem dijelu u spasenju. Objektivno djelo Božje je to što je Krist umro. To je naše otkupljenje. To se dogodilo prije 2000 godina i tome ne možete ništa nadodati. Ali ukoliko želite postati Božje dijete, morat ćete se nanovo roditi. Morat ćete se roditi odozgo. Sjećate se, to je ono što je Isus rekao Nikodemu one noći kada su se sreli i razgovarali. Nikodem je bio pobožan od glave do pete, a Isus mu je ipak rekao: moraš se nanovo roditi. Pogledajte Ivana 3.3. Morate se roditi nanovo ili odozgo se roditi po duhu Božjem. A šta Bog koristi? Doista, preporođeni ste ne od sjemena koje trune, nego od onoga koje ne trune, živom i neprolaznom Božjom riječju. Dozvolite mi da kažem sljedeće i želim to reći veoma pažljivo. Ne možete biti spašeni, ne možete se nanovo roditi odvojeno od Božje riječi. Čudo koje je danas u svijetu je ova knjiga. Ja se ne mogu prestati diviti kada dobijem pisma, ali jednostavno vam ih ne mogu sva pročitati. To su pisma o ljudima koji slušaju ovaj naš mali i slabašni program koji snimamo i emitujemo. Životi mnogih od tih ljudi se preobražavaju i oni se ponovo rađaju. Ja kažem, zar to nije divno? Iako ne vidite kako se to dogodilo. To je upravo ono što je rekao, da Božja riječ živi i ostaje zauvijek. Sada živimo u vremenu kada se mnogo govori o muževnosti. Muškarac treba da je snažan i muževan, a žena da je seksi, to jest privlačna. Na to se danas stavlja veliki naglasak. Želim vam reći o jednoj stvari koja je muževnija i snažnija od svega ostalog. I nadam se da me nećete krivo shvatiti, ali ta stvar je i privlačna. To je riječ Božja, dragi prijatelji. To je nešto što možete zagrliti. Možete zagrliti Spasitelja koji je tu predstavljen. Možete mu vjerovati. Zatim se događa novo rođenje, čudesno rođenje. Muževno i snažno. Božja riječ može prodrijeti u vaše srce i učiniti vas Božjim djetetom. Prijatelji moji, ovo je nešto što je danas veoma važno. Prijatelji, ono što će vam zaista donijeti novo rođenje jeste Božja riječ koja vam otkriva Krista. Nakon toga se nešto događa u vama. Nanovo ste rođeni. Uistinu, svako je tijelo kao trava. Nemojte misliti da u nama ima nešto vrijedno, jer nema ništa. Svaka njegova slava kao cvijet trave. Osuši se trava i cvijet otpadne. Čovjek je kao trava na polju. Ljeti izgleda lijepo i zeleno, ali zimi je potpuno mrtva. Ona će se pojaviti, ali samo nakratko. Ali Gospodnja riječ ostaje do vijeka, a ova je riječ evanđelje koje vam je naviješteno. Dragi moji prijatelji, želim vam danas reći da nam je propovijedanje i poučavanje Božje riječi potrebno iznad svega. Ja ne želim umanjiti značaj muzike i značaj metoda i značaj organizacija i mnogih drugih stvari,
ali danas ne postoji zamjena za Božju riječ. Ovom rečenicom završavamo za danas. Do sljedećeg puta, ljubljeni moji, neka vas Bog obilno blagoslovi. Slušali ste emisiju Kroz sveto pismo. Možete nas slušati i na našem YouTube kanalu, putem mobilne aplikacije, te na svim glavnim podcast platformama kao što su Google, Apple i Spotify. Ako vam se naši programi dopadaju, preporučite ih i podijelite s drugima. Budite slobodni da ostavite svoj komentar ili nam pišite na našu e-mail adresu krozsvetopismo.bih@gmail.com. Zapratite našu stranicu Kroz sveto pismo BiH na Facebooku i na Instagramu. Emisije iz ove serije možete pronaći na našoj stranici ttb.twr.org.